Lijepo pozdrav i dobrodošli u još jedan džir. Evo nas na prekrasnom otoku Viru, a naš domaćin je, kao i uvijek, načelnik Kristijan Kapović. Kristijane, pozdrav. Pozdrav tebi, dobar. Kako smo? Odlično. Drago mi je da te ponovo vidim i drago mi je da ćemo ponovo prošetati ovim prekrasnim otokom. Meni je isto tako drago. Drago mi je da imamo lijepo sunce, lijepo vrijeme. Evo, odmah sam se uljetio, vuka kratke gaće, jer stvarno nas nije u proteklih mjesec dana pratilo. Umjesto proljeća imali smo jesen. Ono što ćemo danas gledati u džiru bit će vrlo zanimljivo kao i uvijek, a prije nego što krenemo da se zahvalimo našem generalnom pokrovitelju tvrtki OTK i našem medijskom partneru fiuman.hr. Pa krenimo u još jedan džir, ovog puta po općini Vir. Kristijane, nismo se vidjeli godinu dana. Kako je prošla ova godina? Pa dobro nam je prošla, počela nam je izuzetno dobro jer smo dobili jedan podatak koji jako ohrabruje, a to je da smo krajem ožujka od Policijske uprave Zadarske dobili podatak da na Viru trenutno stalno živi 4780 ljudi. Odlično. Što bi značilo je povećanje stanovnika preko 60% u odnosu na službeni popis 2011. To znači da smo mi jedan svijetli primjer demografski, natalitetni, ali i gospodarski u Republici Hrvatskoj, jer kod nas očigledno ljudi niti idu za Irsku, niti Ameriku, niti Njemačku, nego svoju budućnost nalaze tu na našem otoku. Dva su izvora tog naglog porasta stanovništva. To su ljudi u zlatnim godinama koji su sa kontinenta Hrvatske, najviše iz Zagreba i okolice, pronašli u Viru Hrvatsku Floridu. A drugi je izvor mladi ljudi, fertilni ljudi sa malom djecom koji su svoj novi obiteljski život našli na Viru, stvorili svoja radna mjesta, svoje obitelji i to se vidi u porastu stanovništva u dječjem, odnosno u djece u dječjem vrtiću. Znači sa nepunih 20 prije 15 godina na preko 90, skoro 100 štićenika, sa nepunih 80 učenika u osnovnoj školi na preko 200 učenika. Tako da, eto, zadovoljni smo jer su to službeni podaci koje se onda može ovako javno iznijeti i o njima se može, na njih se može referirati. Ono što je jako dobro da i ti i cijela tvoja ekipa koju ćemo otprilike danas vidjeti u emisiji, svugdje ste, po svim sajmovima, medijski ste dosta popraćeni, to isto obogaćuje sam Vir. Pa gledaj, mi smo imali jednu nesreću da nismo imali instituciju prije jednu 20 godina, znači općina Vire uspostavljena 93. godine. Prije toga smo mi bili mjesni odbor Skupštine općine Zadar, bili smo, mogu reći, otvoreno zanemarjeni od našeg općinskog središta, bili smo mali. A kad ste mali, onda niko ne vodi o vama brigu. I imali smo jednu lošu medijsku percepciju koja nema utemeljenja apsolutno u prostoru, odnosno tu na terenu. Vir je zeleni otok, ali kad ga vi kažete u Hrvatskoj Vir, još uvijek, bez obzira što se puno toga desilo pozitivnog u zadnjih 10 godina, još uvijek kod nekih ljudi izaziva jedan zazor i Vir povezuju sa jednom devastacijom građevinskom, arhitektonskom, što ne postoji. Evo, vidite vi sami tu da je Vir otok obiteljskih kuća. Čak nema apartmanskih zgrada. Znači, to su iznimke na Viru da imate apartmanske zgrade, a koji postoje, onda su one 3 do 4 stana, što je stvari nije apartmanska zgrada, nego urbana vila. Većina, 90% kuća na Viru su obiteljske kuće, prizemnice ili sa jednim katom, što je jedna dodatna kvaliteta življenja na Viru. A 80% otoka je zelenilo mediteranskog tipa, alepski bor, znači totalno nešto što je primjereno ovom prostoru i što je primjereno prostoru od Grčke do Venecije. Ali gledajte, kad vas neko 30 godina blati bez argumenata, bez obzira što te argumenti ne postoje, taj neka markica ostaje. Sada, zadnjih 10 godina, puno smo se potrudili u medijskom smislu da prezentiramo javnosti, jer imamo sad institucije, imamo sredstva, imamo i novaca, da pokažemo ovo Viru u onom pravom svjetlu, onako kako je na Viru. I mislim da to daje rezultate. Kristijane, gdje god se okrenemo, nešto se radi. Je. Puno se radi na Viru. Sretni smo zbog toga, mislim da su i građani sretni i zadovoljni zbog toga, ali o tim detaljima, koliko se radi, di se radi, što se radi, najbolje da prezentira to naše ime direktor Viro održavanja Marino Radović. On to sve ima u svom malom prstu i ja mislim upravo to na zadovoljstvo naših građana. Marino, plaže, to je ono bogatstvo Vira.
Evo, koliko možemo vidjeti, priprema se svake sezone iz početka. Što se trenutno radi? Pa evo, trenutno radimo na uređenju ove glavne plaže na Jadru. Tu završavamo radove uređenja, odnosno postavljanja novih suncobrana. Ove godine smo sa uređenjem plaže krenuli već početkom 4. mjeseca kako bi do 15.6. odnosno do početka turističke sezone završili sve radove i kako bi spremno dočekali naše goste sa uređenim plažama. Mi smo do sada uredili preko 15 km plaža duž cijelog otoka. Plaže smo svih tih 15 km zaštitili sa, kao što tu vidimo, ogradom za plaže, odnosno zaštitnom ogradom, kako bi naši kupači bili sigurni. Postavili smo i ove mobilne WC eko kabine kako bi maksimalno izašli svojim gostima u susret i kako bi pripremili turističku sezonu na što je bolji mogući način. A čak, Kristijane, jugo, čao odnese ovamo pjesme? Je, ovaj južni dio je izložen strahovito jugu, a sjeverni dio prema Pagu je izložen buri. Tako da jedan i drugi glavni vjetar utječe na plažnu situaciju na Viru i nemoguće je da plaža ostane u istom obimu pršitavu godinu. Ali upravo ovo što je direktor rekao, onda mi svake godine, krajem trećeg, početkom četvrtog mjeseca, radimo pripreme, one su obimne, plaže u Naviru jako zahtjevne jer ih ima puno i duge su. Kristijane, zabave na Viru nikad nije nedostajalo, o tome jako puno brinete. Mislim da na Viru nikad nije dostatno. Znači, ne samo zabavne manifestacije, nego i sportske, i kulturne, i gastronomske. Znači, na Viru kroz čitavu godinu se trudimo napraviti jednu dobru priču da stvarno niti jedan dan kad je neki gost na Viru da mu nije dosadno. Ali o tome vam može više reći naš novi direktor turističke zajednice, Srđan Liverić, dugo godina sa iskustvom u turizmu. Evo, dali smo mu novu odgovornost i ja mislim da će on na tom poslu pokazati sve svoje prave vrijednosti. Srđane, ajmo nabrojati sve to po čemu ste prepoznatljivi i po čemu je dobro da se svi oni koji vole dođu zabaviti na Vir. Evo, prije svega, zahvalio bih se načelniku na ovom lijepom uvodnom dijelu. Ja sam novi izabran direktor turističke zajednice. Što se tiče našeg programa, treba naglasiti, mi smo turistička destinacija koja je izrazito usmjerena na sport, aktivni sportski turizam, što znači da nudimo za svakog ponešto, za mlade, za obitelji i za starije. Projekt 365 je projekt koji mi vodimo, projekt Ministarstva turizma, to su događanja i evente imamo kroz cijelu godinu. Znači, od virskog ljeta nastavljamo dalje na razne aktivne sportske biciklističke utrke, triatlon, maraton, četirigodišnje biciklijade, jet ski Alpe Adria kup koji treba naglasiti u 9. mjesecu. Znači, to je rujan je mjesec sporta. Nakon toga se bliži pomalo Božić, nova godina, advent, doček nove godine i znači upravo radi poboljšanje kvalitete turističkog proizvoda imamo evente kroz cijelu godinu. Kristijane, uvijek naglašavaš da je tim važan i zato Vir napreduje. Ko je naš zajednički gost? Tu je moj donačelnik, zamjenik, znači na prošlim izborima 17. godine napravili smo jednu dobru simbiozu. Iako sam ja još uvijek relativno mlad, da ne ispadne da je on mlad. Zajedno smo mladi, ali ja sam nešto iskusniji, ja bih rekao. Ali evo, Antonio Vučetić, znači politolog po struci, u općinskom javnom sustavu je već 6. godinu, od toga je 2 godine moj zamjenik, odnosno donačelnik, i veliki dio operativnih poslova sam prepustio njemu i mislim da te on može jako dobro informirati o trenutnoj situaciji u kojoj je općina Vir i čitav njezin sustav. Antonio, zašto Vir tako dobro napreduje?
Pa evo, ja bih kao što načelnik ovoga rekao, znači prvo riječ je o timu, odnosno o jednom kvalitetnom ovoga organiziranom sustavu i načinu na koji se zapravo sistematski vir razvija. Ono što je najbitnije što bih ja možda istaknuo je da je ovoga vir sistematski i planski razvijan. I upravo na temelju tog plana koji možemo reći više od 15 godina, ovoga, mi smo uspjeli napraviti i izdignuti vir pa skoro kao Feniks. Jer je ovoga priča na Viru bila puno teža i složenija nego recimo u drugim mjesnim jedinicama, s obzirom da smo mi još od krajem 80-ih godina imali jednu negativnu percepciju koja se na Viru stvarala i bila je dakle potrebna jedna sistematska analiza na temelju kojeg se razvio jedan kvalitetan plan i kojeg se pridržavamo i evo sa uspjehom ovoga to rješavamo. Možda par riječi o samoj upravi svega ovoga, na koji način funkcionira? Pa dakle, evo, mi smo znači isto kao i ostatak Republike Hrvatske, našli smo se nakon osnutka Republike Hrvatske u situaciji da smo 93. godine dobili svoju općinu. Naravno, period tranzicije koji je bio u cijeloj državi je trajao i kod nas, tako da u početcima je bilo teško, kao i svakoj jedinici lokalne samouprave, jer iako smo imali decentralizaciju ovlasti, to nije bilo popraćeno sa nekom sistematskom decentralizacijom sredstava, što je naravno tema sama za sebe, međutim, trebali smo naučiti plivati u bazenu u kojem smo se našli. U tom trenutku učili smo se demokracije, učili smo se novom sistemu ovoga upravljanja i tako i period na Viru od 93. do početka 2000. godina, ja bih rekao da je bio tranzicijski, odnosno učili smo se kako upravljati sa svojom jedinicom lokalne samouprave. Ono što je možda najbitnije istaknuti je da smo brzo pohvatali konce i već početkom 2000. godina, kad je došla ovoga prva tranzicija, paralelno sa tranzicijom u državi, gdje smo napokon, možemo reći, naučili se ovoga demokracije, krenuo je znači planski razvoj. Razvoj se temeljio prvenstveno na analizi, odnosno postojećeg stanja i kako iskoristiti sve svoje potencijale koje smo mi u tom trenutku imali. Ja bih rekao da smo mi razvoj svoj bazirali u biti na tri stupa razvoja. Ono što smo odmah otkrili na početku je najbitniji stup razvoja, a to su u biti ljudi. Dakle, ljudi su pokretnica svega i ono što mi volimo reći, uzalud infrastruktura i bilo kakav sadržaj, ako nemate ljudi koji će taj sadržaj popuniti i koji će sudjelovati u razvoju mjesta. Tako da smo mi uz tu jednu demokratsku i socijalnu politiku, usmjerenje prvenstveno prema ljudima, još stavili dva stupa razvoja, a to je gospodarstvo. Prvenstveno tu smo se fokusirali na turizam, s obzirom da je Vir turistička destinacija. I treći stup razvoja je bila infrastruktura. Radi se na svim poljima, pa tako eto i vode i kanalizacija upravo iza nas su radovi. Tako, evo, nalazimo se u ulici Luka 5, tu se trenutno izvode radovi na izgradnji vodovodne i kanalizacijske mreže. Naš projekt izgradnje vodovodne i kanalizacijske mreže je podijeljen u dvije faze. Prva faza je teška negdje oko 420 milijuna kuna, a druga faza je negdje oko 750 milijuna kuna. Mi se trenutno nalazimo u prvoj fazi. Super. A druga faza se trenutno projektira. Do sada je izvedeno već oko 1500 priključaka na području općine Vir, prvenstveno kroz centar i kroz Luku i Miljkovincu gdje se sada trenutno nalazimo. Ugovoreni su radovi i za prezidu. Najvećim dijelom ovi radovi su financirani iz proračuna jedinice lokalne samouprave, potpomognute kroz fondove Europske unije i kroz Hrvatske vode. Marina, evo kao što moramo vidjeti, rasvjeta se mijenja, led dolazi, evo par riječi o tome. Pa evo ovako, trenutno se nalazimo u ulici Luka 13, znači na otoku Viru. Ovo je novo izgrađena javna rasvjeta. Mi smo ove godine u drugom mjesecu dobili, pa rekao bih, definitivno najveću građevinsku dozvolu u Republici Hrvatskoj. Dobili smo građevinsku dozvolu za izgradnju javne rasvjete u dužini od 20 km. To je projekt težak nekakvih 12 milijuna kuna bez PDV-a. Do sada smo mi odradili već nekakvih 2 milijuna kuna, a ova ulica tu je jedna od njih. Do sada
su se montirale ove kugle, znači koje su neučinkovita praktički rasvjeta. Znači te kugle su bile oko 150 vata, a mi sada njih mijenjamo, odnosno ove nove postavljamo sa rasponom od 19 do 32 vata, te na taj način ćemo polučiti ogromne uštede kako u samoj potrošnji energije, jer vidimo da je praktički 5 puta manja nazivna snaga, a da ne pričamo o uštedama koje proizlaze što se tiče održavanja. Znači vi kad ovo montirate, mi smo tu par godina mirni da ne moramo tu dolaziti. A kad su bile ove obične svjetiljke, tu svaki drugi dan nešto pregori, izbaci, moramo doći i tako dalje. Na Viru se brine jako puno i o cestama, pa će nam tako eto Marino reći malo i o rekonstrukciji ove ceste i naravno o biciklističkoj stazi. Pa tako je, evo prvo bih spomenuo da smo mi u zadnjih nekoliko godina asfaltirali preko 100.000 metara kvadratnih nerazvrstanih cesta po naseljima na otoku Viru. Tu se nalazimo na državnoj cesti. Ona je rekonstruirana 2013. godine u suradnji nas sa državnim cestama. Napravljen je projekt javne rasvjete uz cestu, kao i projekt nogostupa. Kao što već vidite, projekt rasvjete je gotovo pa završen. 90% rasvjetnih tijela smo montirali. A što se tiče nogostupa i odnosno biciklističke staze, tu smo u fazi dobivanja građevinske dozvole. Prije nekoliko dana smo bili u Hrvatskim cestama, gdje smo dobili odgovor da čim prije riješimo ovu građevinsku dozvolu, da će se krenuti u postupak javne nabave, da će se izvesti izvođač koji će biti najpovoljniji po njihovim tenderima i da bi se trebalo krenuti čim prije u te radove. Mi se nadamo da bi do 2021. godine to sve trebalo biti riješeno. Srđane, koliko smo rekli po popisu zadnjem stanovnika ima? Prvi kvartal po zadnjem popisu izvještaj je MUP-a Zadar, 4780 stalno prijavljenih prebivališta koji ima na otoku Viru. I u špici sezone koliko bude ljudi na otoku? Pa taj broj naraste na 65.000, 65 do 70.000, da. To bude krta. Dobro, imate puno plaža pa se to sve... To se razvodni, znači Vir je mali otok, bismo rekli za velike stvari, a jako je dug i ima jako puno prekrasnih uređenih plaža da se to razvodni. Aha. Evo. Što se tiče kreveta, koje su to brojke? Pa evo, moramo se pohvaliti da iz dana u dan taj podatak raste. Trenutno imamo preko 1700 iznajmljivača, oko 15.000 kreveta s pomoćnim. To je jedna brojka koja nas veliča u ponudi prirodnog smještaja Hrvatske i to je u biti i kičma turizma Vira. Što bi izdvojio kao direktor turističke zajednice tri recimo najbolje stvari koje nudi Vir? Najbolje stvari koje nudi Vir? Geografski položaj, izrazito dobro povezanost sa svim najvećim destinacijama Europe, svega 4 sata, središnji dio Jadrana, prekrasne uređene plaže i prekrasno kristalno more i biciklističke staze koje su, to ne smijemo zanemariti, imamo preko 120 km uređenih biciklističkih staza. Jedna od manifestacija s kojima se ponosite, to je advent na Viru. Tako. Evo možda par riječi o tome, da. Svi dolaze na Vir. Da, advent na Viru je poznat, on traje do Sveta Tri Kralja, do 6.1. to je doček nove godine, bogati širolik program, šarolika ponuda. Nakon adventa, što je bitno naglasiti, ne smijemo to zaboraviti, virske maškare. To da bude ludilo. To da bude ludilo, da, evo, sad za iduću godinu u planu su, organizirat ćemo još grupa
Do sad smo imali grupe iz Slovačke, Mađarske, Slovenije i ostalih dijelova Hrvatske. Ove godine ćemo pokušati dovesti, ako je ikako moguće, kurente i zvončare, dondolaše. Odlično. I naše zvončare iz područja Rijeke. Srđane, turistički ste jaki. Evo nas u jednoj prekrasnoj vili. Koja je naša zajednička gošća? Evo je gospođa Đurđica Vanjhal, jedna od najuspješnijih iznajmljivača na otoku Viru. To je jedan tipičan primjer kako treba raditi i kako se živi sa turizmom. Ovo je jedna prekrasna vila, kuća za odmor, koja se nalazi na jugoistočnom dijelu otoka, naselje Prezida, uvala Prezida. To je objekat sa 4 zvjezdice i tendencija je nas kao turističkih djelatnika i turističke zajednice same općine da imamo više takvih objekata. Evo, ima ih dosta, ali ne još dovoljno koliko bi mi htjeli. Đurđice, evo možda par riječi o ovoj vašoj vili za iznajmljivanje. Ona izgleda prekrasno. Kada ste se počeli ovim baviti, možda da malo detalje? 7-8 godina. Vila je sređena, čestitali su mi kod kategorizacije nešto prekrasno, što još tad nije bilo na Viru. Recite mi, suradnja vas i općine je dobra? Dobra, sve je u redu, goste uredno prijavljujem, turistička me zove da li imam slobodnog mjesta. Super. Tako da sam zadovoljna. Vila je za koliko osoba? Vila je za 6 odraslih i 2 djece gratis. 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 Jedan je prekrasan bazen, a evo možda 10 metara dalje i more, spoj svega. Gosti su zadovoljni i ja sam zadovoljna, kao što se vidi, već danas su gosti ovdje i do 1.9. full puno. Srđan, evo još jedna prekrasna, tradicionalna virska kuća za iznajmljivanje. Tako je. Znači, to su Bašićevi dvori, evo tu je natpis na glagoljici. To je tipična jedna dalmatinska stara virska kuća, osmišljena kao turistički proizvod. Nalazimo se u strogom centru, stara jezgra mjesta Vir. Evo, i sam sam, i moji su isto djedovi i pradjedovi iz ovog dijela stare jezgre. I sam sam potekao iz ovog dijela otoka. Sve jedna ljepša vila od druge. Srđane, gdje smo mi to sad? Evo, nalazimo se u isto jednom dijelu stare jezgre mjesta. Ovo je jedan poseban, specifičan objekat, novi, sa 5 zvjezdica. Evo, ovo je isto jedan od primjera uspješnih iznajmljivača i ljudi koji žive 365 dana za otok Vir. Naša gošća je Besima Karabegović, naša iznajmljivačica, jedna od najboljih. Gospođo, nemate samo ovu vilu, imate još nekoliko. Tako je, mi u svome vlasništvu imamo 5 vila, sve su pod nazivom Malibu. Uh-huh. Neke su smještene uz more, neke su, evo, kao što kaže gospodin Srđan, u samoj jezgri. Tako da, evo, rasporedili smo se na par lokacija i zadovoljni smo. Evo možda par riječi u ovoj vili. Vidimo jedan prekrasan bazen. Za koliko je ovdje osoba ima smještaj? Pa ovako, ovo je kapacitet kuće za 10 osoba. Uh-huh. Vila je sagrađena ovu godinu i prvi puta je u najmu. Dobili smo 5 zvjezdica i evo, jako smo zadovoljni što su prepoznati naši objekti u tom smislu i nadam se da će i gosti biti zadovoljni. Suradnja vas i općine? Što se tiče općine, velika su podrška svim našim nama iznajmljivačima. To moram naglasiti pod broj 1. Uh-huh. Svi su jako susretljivi i ukoliko bilo što zatražimo što se tiče pomoći ili bilo čega drugog, uvijek su tu na raspolaganju. Svake godine na Viru je sve više stanovnika, pa tako eto je potreba za novim domom zdravlja i za još nekim stvarima. Antonio, što će se raditi ovdje iza nas? Vir i općenito lokalna samouprava cijelog otoka se razvija za potrebe 50.000 ljudi.
Dakle, i infrastruktura i sve potrebe društvene dogradnje se vezuju upravo ne samo na stalne stanovnike, već i na naše goste, kako privremene, tako i vikendaše, ljude koji imaju svoje nekretnine tu. Tako, sada se upravo, kao što si naveo, nalazimo na lokaciji gdje je predviđena izgradnja novog doma zdravlja. Dakle, jedan od bitnih segmenata je dakle, i zdravstveni sektor. Naša trenutna ambulanta, koja je isto nova, ne zadovoljava prostorom svoju i površinom potrebe stanovništva, pogotovo u ljetnom periodu gdje mi još i dodatno sufinanciramo i dva liječnička tima iz Zadra hitne pomoći. Međutim, kažem da bi jednostavno zadovoljili potrebe i da bi infrastruktura i društvena nadogradnja pratila razvoj stanovništva i gostiju koji dolaze, mi dakle, moramo i primorani smo ići u povećanje kapaciteta naše usluge. U tom pogledu, evo, upravo se i nalazimo na lokaciji gdje je predan zahtjev za izgradnju građevinske dokumentacije potrebne za jedan poslovni prostor, odnosno stambeno poslovni kompleks, gdje će među ostalim biti i Hrvatska pošta smještena, gdje će biti smještena jedan mali dom zdravlja, jedan ambulanta, zubar i stomatolog i sve što je potrebno, znači za kako za domicilno stanovništvo, tako i naglašavan i za potrebe gostiju koji kod nas dolaze. Još jedan od bisera ovog prekrasnog otoka je i ova lanterna iza nas. Srđana, evo možda malo o povijesti i o onome čemu ona danas služi. Evo, nalazimo se na sjeverozapadnom dijelu otoka, u hladu borove šume. Iza nas je naša perla, perjanica, kako mi znamo u našem žargonu reći, Vila Lanterna. Objekat, kuća za odmor, objekat s 5 zvjezdica, jedinstvene takve vrste na Jadranu. Evo, to je, on raspolaže kapacitetom 4 dvokrevetne sobe za 8 ljudi, ima svoj džakuzi, prekrasnu plažu, idealnu za roditelje sa djecom i ona je kao takva jedna od najljepših objekata na otoku. Kada je prestala vila biti svjetionik, a kada se koristi, od kada se koristi u turističke svrhe? 2012. je osmišljena i uređena kao turistički proizvod. I kao tako se pojavila na tržištu. Svake godine malo obnavljate? Svake godine se uvijek po nešto restaurira. To je objekat napravljen za vrijeme Austro-Ugarske i to je spomenik nulte kategorije. Prema tome, u tom kontekstu se ona ne smije puno ni mijenjati. Ona je uvijek takva kako je bila neka, takva i sada. Svjetionik i dalje ima svoju funkciju koju naravno, treba imati. Naravno, za naše nautičare, svjetionik je i dalje u funkciji, s time da je kao takav je i u smišlju kao turistički proizvod. Antonio, evo par riječi o samom turizmu i strategiji razvoja turizma na otoku Viru. Je, pa znači kao što sam ti Davore rekao na početku, mi smo se fokusirali na ta tri stupa razvoja, među ostalim tu je i gospodarstvo jedan od bitnih stupova. Naravno, u segmentu gospodarstva mi smo fokusirali sve naše snage na turizam i na slanajuće industrije koje idu uz to, dakle i trgovina, ugostiteljstvo, prateći sadržaj koji je sve nadovezan na turizam. Upravo iz tog razloga 2011. godine smo napravili strategiju razvoja turizma na otoku Viru i operativni plan, odnosno točke koje treba realizirati u razdoblju od 10 godina. Evo, 2021. godine završava ta strategija, sad smo upravo dali da se refreša, da se aktualizira i mogu reći da upravo temeljem tog takvog načina razvoja mi smo uspjeli napraviti rezultate koji su danas zavidni, jel, na nacionalnoj razini i fokusirali smo se upravo iskoristiti potencijal koji Vir ima. Najveći potencijal koji Vir ima je dakle 10.000 objekata. Znači to ono što je bila komparativna nedostatak, tako reći, početkom 90. godina kad je ta gradnja krenula, mi smo pretvorili u našu najveću prednost. Danas možemo reći da je Vir u principu jedan najveći hotel u Hrvatskoj po broju smještaja, odnosno smještajnih jedinica i iz tog razloga razvoj smo fokusirali prvenstveno na obiteljski smještaj. Uz prekrasan otok, turizam, gastronomiju, imamo malo i ove kulturne baštine. Je, evo, sad se upravo nalazimo na jednom od najvrijednijih spomenika na otoku Viru i jedna od vizura otoka Vira, to je venecijanska utvrda Kaštelina. Ona je, znači, još u vrijeme najezde Turaka služila kao obrana za mjesno stanovništvo, prvenstveno za Ninski Kotar, grad Nin i mještane iz te okolice.
Ono što moramo spomenuti, a što je dosta zanimljivo, to je Virski most. Kad je on napravljen i zašto je napravljen? Da, pa Virski most je bila jedna od prekretnica razvoja Vira. Dakle, on je napravljen 1976. godine. U tom trenutku jedina veza Virana, općenito mještana sa Vira sa kopna, je bila veza, koja je, odnosno brod koji je povezivao Zadar sa Virom. I od izgradnje Virskog mosta zapravo cijela ekspanzija i rast kako u gospodarsku, tako i u broju stanovnika na Viru je postepeno počeo rasti. Jel? Naravno, izgradnja mosta je bila povezana sa infrastrukturom koja se gradilo u ovom dijelu županije. Bila tu i priča o potencijalnoj izgradnji nuklearne elektrane na Viru, mm-hmm. tako da je svakako i to pridonijelo izgradnji mosta, ali ono što je najveća čar u tom mostu zapravo što je dalo novi život Viru i mještanima Vira. Naravno, to se kasnije nadogradilo uspostavom Republike Hrvatske, odnosno uspostavom općine Vir 1993. godine, kad smo u principu prvi put u svojoj povijesti postali gospodari, mm-hmm. direktno upravni gospodari svoje budućnosti. Evo nas, Antonio, ispred dječjeg vrtića Smješko. Nalazimo se ispred zgrade dječjeg vrtića, koja je novija zgrada, kao što vidite, i arhitektonski je napravljena baš bila da bude u skladu sa našim potrebama i za djecu. Međutim, evo, ne znam bili rekao nažalost ili srećom, već smo danas prebukirani. Znači, 2001. godine mi smo imali samo 11 štićenika u našim dječjim vrtićima. Prošle godine smo imali 88. Na Viru je jedan od glavnih postulata politike koju smo mi, odnosno usmjerenja naše politike, je bila da 10% proračuna svake godine izdvojimo za stanovništvo. Na taj način mi smo htjeli potaknuti pronatalitetnu politiku, rast demografije i porast broja stanovnika. Zato danas, primjerice na Viru, evo za vaše gledatelje, ako možda ne znaju, općina Vir ima najjači paket mjera za novorođenčad i općenite socijalnih potpora u Republici Hrvatskoj. Pa tako primjerice evo za opremanje novorođenčadi na otoku Viru općina Vira izdvaja 12.000 kuna za prvo dijete, 24.000 kuna za drugo dijete, 48, 96, 192, odnosno 384.000 kuna za peto dijete. To smo nadovezali na jedan program koji mi volimo nazvati od koljeka do prvog zaposlenja. Aha. Tako je, nakon te prve potpore za opremanje novorođenčadi, mi izdvajamo znatna sredstva i za dječji vrtić, gdje sva naša djeca i naši štićenici imaju besplatni dječji vrtić. To vam otprilike iznosi od oko 30.000 kuna godišnje po djetetu, s obzirom da je u to uključeno i topli obrok, i razni izleti, i radionice, odnosno da se djecu maksimalno animira i u principu pomogne roditeljima pri njihovom odgoju. Nakon što djeca završe dječji vrtić, oni idu naravno u osnovnu i srednju školu, tu imamo isto modele poticanja, od besplatnih udžbenika za apsolutno svu virsku djecu do besplatnog prijevoza, besplatnog školskog obroka. Znači, sve što se tiče samog sektora obrazovanja i odgoja djece je prepušteno, odnosno mi smo preuzeli na sebe. Kasnije, naravno, studenti koji sa područja stipendije, tako je, znači 1500 kuna je stipendija za studente, odnosno dodatnih 500 kuna za izvrsne studente. Na taj način mi njih zapravo želimo motivirati i potaknuti njihov ostanak na Viru, što je u konačnici se i trend je takav da svi virski studenti na kraju i ostaju na Viru, tako je. Ono što je možda još tu bitno istaknuti, a to je prvi posao. Zapravo mi nudimo, dakle, prvo zapošljavanje, odnosno stažiranje ili u općini Vir ili u nekoj od naših komunalnih firma. Evo nas na kraju još jednog džira, još jedne lijepe priče po otoku Viru. Kristijane, hvala ti kao uvijek. Hvala tebi, Davor. Suradnici su odlični, timski rad je nešto što uvijek drži vodu. Pa ja mislim da timski daje rezultate. Gledajte, koliko god pojedinac može, koliko god ima znanja, iskustva, sam ne može. I mislim da smo jedan dobar tim posložili na Viru. Taj dobar tim se sastoji od 10 ljudi, što direktora trgovačkih društava, što pročelnika u općini. I da svi rezultati u proteklih 15 godina su upravo rezultati zajedničkog rada toga tima. Hvala još jedanput. Molim. Prije nego što vas pozdravimo, da se zahvalimo našem generalnom pokrovitelju tvrtki OTK i našem medijskom partneru human.hr. Do nekog drugog džira, lijep pozdrav s prekrasnog otoka Vira.